Jel vam se sviđa? Nakon što je dubkom napunio dom sportova, Neno Belan I grupa Fiumens dolaze u Cavtat, točnije u Beach Club Cool, kako bi svojim obožavateljima priredili još jednu večer za pamćenje. Naime, u petak 10. lipnja, velikim koncertom Nena Belana I Fiumensa Beach Club Cool još jednom će potvrditi status kluba s najboljim programom na krajnjem jugu Hrvatske. Nepopravljivi romantičar ostaje vjeran svojem mediteranskom senzibilitetu I romantičnim zvukovima roka I popa, što njegovim pjesmama daje posebnu draž. Belan I grupa Fiumens u Cavtat dolaze s 4 polina u džepu. Ovo su samo neki od razloga zbog kojih ne smijete propustiti koncert u petak 10. lipnja u vašem Beach Clubu Cool u Cavtatu.